Konačno ste se odlučili za kupovinu nekretnine, imate određeni iznos kojim raspolažete, međutim čuli ste različite informacije o tome da li imate još kakvih dodatnih izdataka. Te ako ih ima, ne znate koji su to troškovi, koliko iznose, ni kome se plaća. Koje sve troškove ima kupac u Hrvatskoj prilikom kupovine nekretnine, saznaćete vrlo detaljno u ovom videu ako ostanete s nama do kraja. Ako znate još nekog kome je ova tema zanimljiva, podijelite ovaj video. Kada ulazite u jednu tako veliku investiciju kao što je kupovina nekretnine, vrlo je važno planirati svoj budžet. Uopće nije svejedno da li imate nekakvih dodatnih troškova ili nemate. Vjerojatno ste čuli razne savjetnike koji su vam rekli da treba platiti nekakav porez, pa nešto javnom bilježniku, pa nešto odvjetniku. Onda ste čuli od tamo nekog susjeda koji je rekao da on nije platio nikome ništa. Danas ćete čuti apsolutno točno da li uopće imate ikakvih troškova i ako ih imate, saznaćete koji su to troškovi, koliko se plaća i kome se plaća. Čak ću vam i na jednom primjeru izračunati u brojkama točan iznos koliko što trebate platiti. Ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica, dugogodišnji agent, licencirani i ovlašteni u prometu nekretnina i nakon ovog videa imat ćete jednu puno bolju sliku o plaćanju troškova kod prometa nekretnina i imat ćete jedan bolji uvid u planiranje svog budžeta. Prvo i osnovno je najveći trošak, a to je cijena nekretnine. To se plaća uvijek prodavatelju i to uglavnom znate. Drugo, plaćanje poreza, ali ne bilo kakvog poreza, nego poreza koji se zove porez na promet nekretnina. To je porez kojeg uvijek plaća kupac, on se plaća samo jednom, plaća se državi Hrvatskoj u državni proračun. To je porez koji iznosi 3% od cijene koja je navedena u ugovoru o kupoprodaji. Porezna uprava obično prihvaća tu cijenu, ali zna se dogoditi da i ne prihvati zbog navedene manje tržišne vrijednosti. Ovaj navedeni porez trebate platiti ako kupujete nekretninu od prodavatelja koji je fizička osoba, privatna osoba. Međutim, ako kupujete nekretninu od prodavatelja koji je neka firma, neka tvrtka koja je u sustavu PDV-a, u tom slučaju ta firma već plaća određeni porez, u ovom slučaju plaća porez na dodanu vrijednost, a kako u Hrvatskoj ne smije biti dvostrukog oporezivanja, to znači da vi u tom slučaju ne plaćate porez na promet nekretnina od 3%. Moram naglasiti da su češći slučajevi kada je prodavatelj privatna osoba, tako da ipak računajte na plaćanje poreza od 3%. Treći mogući trošak je posrednička provizija. Ako ste angažirali agenciju za nekretnine i potpisali ugovor o posredovanju, tada imate obavezu platiti i tu posredničku proviziju. Provizija se uvijek plaća u postotku, ona iznosi najčešće u Dalmaciji 2 ili 3% od dogovorene kupoprodajne cijene. Važno je da se raspitate uvijek kod agencije što je sve uključeno u tu proviziju. Kod nekih agencija su u proviziju uključeni između ostalog i troškovi plaćanja odvjetničkih usluga kao što je plaćanje odvjetnika za izradu ugovora, zatim plaćanje javnog bilježnika za ovjeru potpisa, plaćanje raznih sudskih pristojbi za uknjižbu prava vlasništva i sl. Dok kod nekih drugih agencija to nije tako, neke agencije ne uključuju pravnu pomoć u svoju proviziju. Kako neke agencije posebno naplaćuju odvjetničke troškove, jako je važno da se na vrijeme raspitate koji troškovi su uključeni u
agencijsku proviziju, kako ne bi došlo do nesporazuma. Ako ste ipak sami kupili nekretninu bez angažiranja agencije, tada naravno nemate nikakvu obavezu plaćanja posredničke provizije nikome, ali bih vam ipak sugerirala da potražite stručnu pomoć prije kupovine. Tu prvenstveno mislim na angažiranje odvjetnika za provjeru dokumentacije od nekretnine, zatim za sastavljanje ugovora o kupoprodaji te za uknjižbu prava vlasništva. To je sve jako važno i nikako vam ne bi preporučila da sastavljate ugovore sami ili da eventualno možda kupujete tipske ugovore u knjižari. To se nikako ne preporuča. Sve je ovo važilo isključivo za kupovinu nekretnine ako imate novce. Ako dižete kredit preko banke, tada imate još jedan trošak. To je trošak solemnizacije kod javnog bilježnika. Taj trošak uvijek plaća kupac i on iznosi negdje oko 500-600 eura, ovisno o iznosu kredita i iznosu nekretnine, a najbolje da se o tom iznosu informirate kod javnog bilježnika. I za kraj, da rezimiramo, da vidite kako to točno izgleda u brojkama. Na primjer, kupujete apartman na moru koji košta 100.000 eura. Imate novce, znači ne dižete kredit, kupujete ga od privatne osobe, znači plaćate porez na promet nekretnine od 3% i idete preko agencije koja vam naplaćuje proviziju 3,75%. Brojke izgledaju ovako. Cijena nekretnine 100.000 eura plus porez na promet nekretnina 3%, to vam je 3.000 eura, plus agencijska provizija 3,75%, na 100.000 eura je to 3.750 eura i ukupno vaš trošak za tu nekretninu sa svim tim mogućim davanjima iznosi 106.750 eura. I to je to. Nadam se da je bilo korisno i zanimljivo. Ako nas gledate prvi put, predlažem da se pretplatite na naš YouTube kanal jer će biti još puno zanimljivih tema vezanih uz nekretnine. To možete napraviti na način da kliknete ovaj ovdje gumb, znači da ćete u budućnosti dobivati naša videa. Pa evo, pozdrav do nekog sljedećeg videa.